Opa, uzgali su neki forme i goriže. Poštovani posjetitelji, 60 minuta susreta je iza nas, preostaje još pola sata. Zamolit ćemo evo navijače Hajduka, Torcidu da ne pale pirotehnička sredstva i ove dimne naprave kako bi susret mogli nastaviti igrati, jer u ovom trenutku sudac Igor Križarić prekinuo je susret. Molimo vas da ne palite pirotehniku kako bismo mogli nastaviti dakle nogometnu utakmicu. Hvala vam lijepa. Evo poštovani posjetitelji, taj ladanje doživi ambijent velikoga susreta uz dim iz pirotehnike, ali molimo lijepo da više evo ne koristimo pirotehniku ovdje na terenu kako bi susret bez prekida mogao biti odigran do kraja, jer sada smo evo zabilježili 3-minutni prekid zbog upravo ovoga što smo kazali. Hvala vam lijepa.